Dakle, gospodin Horvat, ministar, iznosi obranu aktivno, više od sat vremena i odgovarao na sva pitanja USKOK-a i obrane. Kako se očitovao vezano za... Očitovao se da se ne smatra krivim i da drži uvjerenje kako onime što mu se stavlja na teret nije počinjeno kazneno djelo, niti je ikome pribavljena protupravna imovinska korist. On je sad vraćen u pritvorskom nadzorniku. On je sada vraćen pritvorskom nadzorniku i u 18.30 sati će biti ročište kod suca istrage Županijskog suda u Zagrebu. Da, dakle, večeras u 18.30. Dakle, traži se istražni zatvor po kojoj osnovi? Traži će istražni zatvor, ne znam po kojoj osnovi, to ćemo vidjeti. Možete reći što mu se stavlja na teret sad kad ste vidjeli spis? Na teret mu se stavlja kazneno djelo zlouporabe položaja i ovlasti, da su određene tvrtke koje se javile na natječaj mimo natječajne dokumentacije dobile pravo prvenstva, što on negira. Niti je on to radio, već to radile stručne službe ministarstva. Premijer Plenković je danas rekao da nije znao vezano za ovu akciju USKOK-a. Možda ministar Horvat zna, možda se uspio čuti s premijerom prije nego su ga odveli na USKOK. Koliko je meni poznato, on se nije čuo s premijerom. Je li u pitanju samo zlouporaba položaja ili da se tereti iz njega? Samo za zlouporabu položaja zajedno sa više osoba. Kako je to povezano sa... Kako je to povezano sa uhićenjem njegove pomoćnice iz ministarstva? Ona je drugo okrivljena. Je li ga ona teretila? Ne znam, nisam vidio predmet, nemamo pravo uvida u spis. Jesu li provođene posebne dokazne radnje? Svi dokazi, koliko sam shvatio, proizlaze iz drugog predmeta u kojem je također okrivljena druga okrivljenica Ana Mandić. Dakle, pretragom njenih telefona, računala i slično. Možete nam objasniti kad se suočili sa gospodina Horvata s onim zašto? Dakle, ministar ne radi taj posao, već to rade stručne službe ministarstva. Dakle, on niti zna koliko ima ko bodova, niti s tim upoznat, već ono što mu je stručna služba, odnosno druga okrivljena, dala na potpis, to je potpisao vjerujući da to je ispravno. Da, to je to. Hvala.